Ne samo lijevu, već i u desnu ruku, sveti oče. Kada svijet je nosio svoj zaključak, ti šutio si kao na vjetru tučak. A komentirale su te mnoge pčele, one koje za cvijet te nisu htjele. Kada zazvao si da se cijepim, nisam pomislio da odlijepim, nego poželjeh da se utkam u poslušnost, sveti oče, u inat onima koji tebi žele da doskoče. Rekoh si u posluhu, usprkos puku, onda ne samo lijevu, već i u desnu ruku. Kada na zvuk arkanđelov došla je tvoja odredba i u duhu instantno se desila činidba, da želim da te slušam, dragi moj oče. Kada poljuljao se brod, usplahirio se ljudski rod. Ali rekao si, biti će to čin ljubavi. I čuo te neki dječak gubavi. Nisu te voljeli mnogi, nisu te za svog biskupa više neki htjeli. Rekli su, to starac je, zabludjeli. Ali od vrućeg sunca su ogorjeli. Riječ tvoju namjestili su sebi pod noge. Nisu bili kao karmeličanke bosonoge. Poslušnost je jedan divan cvijet. U njemu se sin nikada neće postidjet. Inspirirano iz Sveta Katarina Sijenska. Čak i kad bi papa bio utjelovljenje Sotone, ne bismo smjeli podizati glavu protiv njega, nego mirno leći na njegova prsa. Tko se pobuni protiv našeg oca, osuđen je na smrt, jer ono što činimo njemu, činimo Kristu. Častimo Krista ako častimo papu. Obeščašćujemo Krista ako obeščašćujemo papu. Znam dobro da se mnogi brane hvalisanjem. Tako su pokvareni i rade svakakva zla. Ali Bog je zapovjedio da, čak iako svećenici, župnici i Krist na zemlji bili utjelovljeni đavli, budemo im poslušni i podložni, ne radi njih, već radi Boga i iz poslušnosti njemu. Otac Ante Antić, ako te poglavari šalju u pakao, idi u pakao. Sveti Mojsije Etiopljanin, ti postiš, a Sotona uopće ne jede. Bdiješ noćima, a Sotona uopće ne spava. Savladavaš strasti tijela, a Sotona nema tijelo. Čitaš sveto pismo, a Sotona ga zna na pamet. Činiš dobra djela, ali čini ih i Sotona, ako je to potrebno da bi zaveo nekoga. Samo ljubavlju i poslušnošću možeš biti bolji od Sotone, jer on ne zna voljeti i ne može biti poslušan. Prva knjiga o Samuelu 15:22. A Samuel odvrati, jesu li Jahvi milije paljenice i klanice nego poslušnost njegovu glasu? Znaj, poslušnost je vrednija od najbolje žrtve. Pokornost je bolja od ovnujske pretiline.